Dobar dan, pozdrav svima. Ja sam Predrag Mišić, kao što me najavio gospodin Mlinarić. Danas ću prisegnuti umjesto zamjenskog mandata ministra Ivana Šipića, ministra demografske obnove. Dolazim iz Vukovara, hrvatski sam branitelj i ovdje već dugi niz godina surađujem s medijima, tako da mi nije problem i ovom prilikom zahvaljujem vam što ste u dugom nizu godina prenosili ono što sam radio sve te godine. Priključio sam se Domovinskom pokretu kao nezavisni kandidat iz puno razloga, ali jedan od razloga je što sam prepoznao tu crtu domoljublja, veliki broj hrvatskih branitelja sa gospodinom Ivanom Penavom, predsjednikom Domovinskog pokreta. Već dugi niz godina imam izvrsnu suradnju vezano za moje humanitarne akcije, vezane za grad Vukovar, a i vezano za cijelu Hrvatsku. Sami znate šta se događalo u proteklih mjesec, dva dana i šta se dogodilo u Domovinskom pokretu. Ja sam i tada, iako kao nezavisni zastupnik, dao potporu gospodinu Penavi i cijelom Domovinskom pokretu, jer tu su ljudi koji su zajedno sa mnom 1991. godine branili Vukovar i Hrvatsku. Jedino što ću napomenuti u svim tim izjavama, žao mi je malog Čalete Cara, kvalitetan je momak, školovan i takvi nama i Domovinskom pokretu i cijeloj Hrvatskoj. Trebaju jednostavno, kad dođe vreme, da prepustimo njima da vode ovu državu na načelima koja su zacrtana u Domovinskom ratu. Zašto je on odlučio na taj potez? To je njegovo, vjerujem ono što je on rekao, da se nije ni snašao tu i dalje od toga ne bi. Međutim, šta me najviše pogodilo je kad je gospodin Penava pobjedio u Domovinskom pokretu, jedna izjava je jedan od onih koji je otišao iz Domovinskog pokreta rekao da su iz Domovinskog pokreta otišli intelektualci, a da je ostala neka niža razina, niža vrsta ljudi, ne znam. A to smo mi, izgleda mi koji smo 1991. godine počeli stvarati, odbranili i stvorili zajedničku nam domovinu. Tako da, dok sam ja bio dragovoljac Domovinskog rata, i ovo ću zadnji puta naglašavati i uopće spominjati da sam dragovoljac Domovinskog rata i bivši logoraš, 30.4.1991. godine uzeo oružje, bio prisiljen braniti svoju kuću, svoj dom, svoju obitelj, svoju domovinu. Neki su se još šetali po Beogradu, po bivšim državama Jugoslavije i tu ću završiti. Nisam ovdje došao da bi pričao šta je bilo, šta je ko radio, nego sam ovdje došao da zajedno svi mi skupa i svi na kraju krajeva saborski zastupnici pomognemo, jer imamo najljepšu zemlju na svijetu, ali nije najbolja zemlja na svijetu, a jednostavno može biti. Eto, toliko hvala od mene i hvala vam što ste me saslušali.